slovo učimo mi. Slovo po slovo riječ napiši, pogriješiš li ti, samo obriši. Pokušaj i opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo, bubice, moje šumske veselice! Dobrodošli u novu epizodu moje prve ABCD! Kako napreduju slova? Jeste li savladali posljednje koje smo učili? Vrijeme je za novu slavnu avanturu i jedno veoma zanimljivo slovo. Učimo novo slovo. Danas učimo kako prepoznati i pisati novo slovo abecede. Na redu je slovo... Slovo S. Slovo S veoma je simpatično slovo. Vrlo ga je lako napisati. Vjerojatno znaš mnogo riječi koje počinju na S. Slovo S jako podsjeća na uvijenu zmiju. I kada ga izgovorite, zvuči kao da zmija sikće. Ali nemojte se plašiti. To je dobra slovna zmija. Evo kako se piše slovo S. Odozgo nadolje ide linija lijevo, desno kao uvijena zmija. Sad ponovimo još jednom. Odozgo nadolje ide linija lijevo, desno kao uvijena zmija. Slovo S. Pogledajmo koje sve riječi počinju na slovo S. Sanjke, stolac, slon. Ponovimo još jednom kako se piše slovo S. Odozgo nadolje ide linija lijevo, desno kao uvijena zmija. Evo i pjesmice koja će nam pomoći da zapamtimo kako izgleda slovo S. Na redu je sljedeće slovo, naučimo i danas nešto novo. Sanjke, stolac, slonovi, na isto slovo su ovi pojmovi. Slovo S je jako važno, nauči ga i osjećaj se snažno. Ponovimo još jednom kako se piše slovo S. Odozgo nadolje ide linija lijevo, desno kao uvijena zmija. Bravo! Tako je! Jupi! A sada naučimo pisati neke nove riječi. S, A, Nj, K, E. Sanjke. S, T, O, L, A, C. Stolac. S, L, O, N. Slon. To bi bilo sve za danas od mene za vas. Vidimo se opet uskoro. Pozdrav, bubice!